Udruga Argonauta u suradnji s drugim udrugama i javnim ustanovama 1,5 godinu provodi program Oživi, održi otok. Ovih dana u završnici projekta iznjedrili su akcijski plan održivog gospodarenja otokom Murterom i okolnim resursima. Održane su brojne edukativne radionice na temu ekomuzeja kao jednog načina kako valorizirati kulturnu, povijesnu i prirodnu baštinu, a osobito iskoristiti povezanost čovjeka i prirode, tako da čovjek na jedan održivi način koristi i održava tu prirodu. U kreiranju prepoznatljivog brenda Murtera od Kornata pa do Vranskog jezera iznjedreno je 7 projektnih prijedloga koji vode uspješnoj kohabitaciji turizma i života. 7 ključnih područja: održivi inovativni turizam, brodogradnja, ovčarstvo, suhozid kao integralni dio toga, maslinarstvo, arheologija i arheološka istraživanja i zadruga kao jedan novi inovativni i kooperativni oblik partnerstva između različitih sudionika. Udruge Argonauta, Modrave, 4 grada Dragodid, Feniks Arbor te javne ustanove Nacionalni park Kornat i Park prirode Vransko jezero organizirali su brojne radionice koje su postigle uspjeh. Konkretno neke stvari koje smo napravili, smo obnovili neke pristupne putove i gdje god se putovi obnavljaju se i maslinici i zemljišta se dovode u svoju funkciju. Među volonterima su prepoznati i nositelji održivog razvoja Murtera. Neki od njih su graditelji suhozida. A mi smo tu da njemu pomognemo i na naša znanja koja do sad stečena prenesemo dalje na bilo da su to lokalni dionici, bilo da su to radnici nacionalnih parkova, parkova prirode. Kroz razmjenu znanja žele probuditi povezanost čovjeka i okoliša. I to se automatski onda odnosi i na održivo korištenje. Da li je to način na koji se odnosite prema gostima i u turizmu ili u stočarstvu, maslinarstvu, gradnji, planiranju prostora. Akcijski plan za održivo korištenje Murterske regije je dokument prirodne i kulturne baštine, ali je ujedno i projektni prijedlog za pristup fondovima Europske unije.